Poštovani građani, dobroveče. Radimo još jedno izdanje emisije Retrospektiva nedelje sa mojom malenkošću. Uvek je isti lajtmotiv, gotovo sličan početak bilo kog mog obraćanja i ove emisije. To je da bez obzira šta ljudi mislili, veliki broj obaveštenih ljudi znaju da ja znam sve, da ne postoji za mene nijedna tajna vezana za politiku i sport ove zemlje i ovoga grada. Oni koji gledaju ovu emisiju, na neki način uvek sugerišem, trebalo bi da čuju ono što kažem, trebalo bi da uvaže ono što kažem između redova, dakle ovo što kažem direktno, ono što kažem između redova i ono treće, a to je trebalo bi da uvaže i ono što neću da kažem ili ću da prećutim u bilo kom javnom radu. Pošto je ovo retrospektiva nedelje, osvrnut ću se pre svega na najaktuelnije političke događaje vezano za Srbiju i ono što zanima gledalištvo dok zanima, to je Crna Gora, i naravno preći ću na temu sporta. Vi znate da je ovo emisija koja je izvađena iz naftalina, iz penzije, a to je moj patent obraćanje koje se pretvaralo prvo u komentar koji je bio zatomljen i skoro ugašen u našem novinarstvu od 90-ih godina, pa negde tamo, kažem, do 2000 i neke 10. 11. 12. više ne znam nija kad sam pokrenuo taj serijal, a onda se komentar pretvorio u kompletnu emisiju obraćanja i taj patent su preuzele još neke kolege i ne da nemam ništa protiv, nego sam zadovoljan i radostan zbog toga, zbog njih, pošto uglavnom oni i žive od ove profesije za razliku od mene. I moraju da se doviju na razne načine da prežive i ne postoji naravno ništa što ja ne znam vezano i za taj aspekt. Ali to nije tema, niti je to bitno, bar meni. Politika, jasno je svima da nam predstoje izbori. Desilo se upravo ono što sam ne nagoveštavao, nego jasno rekao i izrekao u ovoj emisiji, a to je da će biti raspisani izbori 15. februara. Oni su raspisani 15. februara, to su takozvani sretenski izbori koji nas očekuju 3. aprila. Dakle, u dan sam znao kada će biti raspisani. Znao sam naravno i ko će biti tu najagilniji, koja lista će biti prva predata. I ta lista što je prvo predata i što je prvo plasirana, ona će biti na kraju i prvo plasirana u konačnom plasmanu nakon 3. aprila. Dakle, lista Srpske napredne stranke sa nazivom i pod nazivom Aleksandar Vučić, Možemo zajedno sve, ta lista će ostvariti apsolutnu ubedljivu pobedu na predstojećim izborima. I ta pobeda će biti nadpolovična, a kad kažem nadpolovična ne mislim 50,1, nego će to se kretati negde ne manje od 60% i na republičkom i na gradskom nivou. Na gradskom nivou izbori su za grad Beograd i izbori su za još 13 opština širom Srbije. Ima tu različiti spektar gradova, tu bilo zanimljivih gradova, ima Bajina Bašta, Sečanj, ima tu svega i svačega, Zaječar i tako dalje. U svakom slučaju, ti izbori koji će biti 3. aprila su brzopotezni, kratka kampanja, ona će trajati 45 dana, dovoljno je duga, a u suštini je kratka kampanja. Za 45 dana puna kapa da se kaže i iskaže svi akteri koji budu želi šta da kažu, imaće prilike na izborima. Međutim, problem je što mi već godinama vidimo da osim politike koju oličava Vučić, a to je Srpska napredna stranka, mi zapravo druge alternative nemamo za još IHH-i period. Zašto? Zato što se rešava pitanje Kosova i Metohije, zato što se rešava pitanje Crne Gore, zato što se rešava pitanje Bosne, zato što se rešava pitanje stranih ulaganja, zato što se rešava pitanje infrastrukture, zato što se rešava pitanje privrede, financija, ekonomije, zato što se rešava pitanje da li ulazimo, kad ulazimo u Evropsku uniju, da li to implicira ulazak u NATO pakt, sve te teme i svi međunarodni činioci od značaja očekuju od Srbije da to rešava, a u Srbiji jedina ličnost koja to može da rešava, koja se nametnula istorijski da to rešava, to je aktuelni predsednik Republike Aleksandar Vučić. Tu znači nema nikakve alternative. Ni iz jedne opozicione stranke, svejedno, da li je velika ili mala, da li je prava ili malo pravija, malo kriva, da li je proevropska, da li je levičarska, levog centra ili krajnje desničarska, mi ne možemo da čujemo ni jedan odgovor na ovu temu i to je jednostavno tako. I zbog toga je situacija potpuno jasna, ova 3. aprilska situacija. Ako bilo koga iz opozicije, svejedno, personalno, pitate šta misli oko Crne Gore, nećete dobiti odgovor. Ako ga pitate šta misli oko Kosova da se radi, nećete dobiti odgovor. Ako mislite da ga pitate šta treba oko Bosne da se radi i Republike Srpske, nećete dobiti odgovor. Ako ga pitate koja vrsta financija i koja vrsta stranih ulaganja treba da dođe u Srbiju, zapravo će na jedan drugi način da ponove ovo što se sada dešava. Ne postoji neka rupa na saksiji koja se može nova probušiti, niti postoji neka nova Amerika koju će neki novi Kolumbo otkriti. Prema tome, apsolutno su u opoziciji matirani temama i geopolitičkim i ovim privrednim i ovim ekonomskim. Dakle, šta god bilo na tapetu, na dnevnom redu, oni ne mogu da daju drugačiji odgovor nego ovo što Vučić radi. Ako je u pitanju snaženje države, ako je u pitanju poluge moći, ne postoji ta vlast koja ih neće koristiti. U protivnom, ne postoji država. Ako je u pitanju prodavanje priče, bajke o utopiji, o državi koja nema snagu i težinu, gde zapravo ne postoji, što bi mi rekli kolokvijalno, vladar, gde ne postoji onaj ko kosi i oni koji vodu nose, gde može da se radi šta kome padne na pamet, gde ne postoji autoritet, gde svaki pojedinac zahvata onoliko koliko mu je potrebno u životu, a nikome ne polaže račune, takva država ne postoji. Država bez službi, država bez policije, bez policijskih razbijanja demonstranata, bez sudova, takva država u svetu ne postoji. I naravno, ostaju samo probni baloni i pokušaj marketinški, propagandni, kojih sam se ja nagledao 3 decenije na beogradskim ulicama, a i šire, na ulicama svih gradova Srbije. Od vremena kada sam se prvi put učlanio u neku stranku, a to je bilo jako davno, pre više od 3 decenije, tačno 90. godina, 32 godine, teško da imate na političkoj sceni nekoga da je duže u politici i u stranačkom radu od mene, a da ima 53 godine. Nas je možda nekoliko sveukupno u ovoj zemlji, možda i na prstima, možda i na prste jedne ruke, ako možemo da se prebrojimo. Prema tome, ja jako dobro znam i tu rečenicu vezano za, kako bih rekao, uklanjanje demonstranata u Šapcu sa puteva. Dakle, to potenciranje svojevremeno priče o Šćekiću, gde je predsednik Republike probao na jedan simboličan način da pošalje poruku građanstvu koje je upućeno u politiku i u ovo sve što ja pričam, a to je da su Šćekići bili, prema informacijama, jel tako, koje on ima, a nemam ni ja nešto manje informacije, bili su gumeni. Gumeni Šćekić je da se uklone fanatični demonstranti i da se ne izrodi u veće sukobe i probleme. Dovoljno je u rukama lica koja umeju time da barataju ubojito sredstvo, a dovoljno je blago sredstvo da ne bude niko povređen i da niko ne strada. Dakle, to je samo jedna finesa. Zatim ta teza o policajcu koji prebacuje ženu preko ograde, o tome sam govorio, takvih scena širom sveta imate na hiljade, na desetine hiljada, a da ne kažem što se i tada vodilo računa da ne dođe do povrede žene, demonstrantkinje, da ne dođe do nekih ozbiljnijih posledica, što se moglo videti po potezima i pokretima policajca koji u tom trenutku to radio na onaj način na koji je prebacio preko ograde. Bez neke prinude sile, bez ikakvog vezivanja ili, ne daj Bože, nekakve torture, nekakvih udaraca, šamaranja i slično, niti je tu bilo podrške više kolega njegovih, niti je bilo potrebe. Od toga se isto razvila priča. Sada se razvila priča oko gađenja demonstranata, oko Palate Srbije, gde su probali na jedan način uvredljiv da blokiraju obeležavanje Sretenskog ustava, dodeljivanje nagrada koje Srbija svake godine tog dana dodeljuje, gde se moralo takođe pribrano reagovati, gde nije bilo jasno šta je poenta priče okupljanja oko zgrade Palate Pravde, zato što, Palate Srbije, izvinjavam se, zato što ide raspisivanje izbora toga dana, upravo zato što na demonstracijama tog tipa u predizbornom mesecu ne postoji rezultat koje takve demonstracije mogu da daju. Nikada u istoriji Evrope, ni pod jednim uslovom, makoliko da je demonstranata, kamoli zanemarljiv broj. Dakle, kakvo god da je cifranje, taman da je bilo desetine hiljada, nikakva vlast u Evropi ne ustupa vlast, niti bi sišla sa vlasti u takvoj vrsti demonstracija u danu kada se raspisuju parlamentarni izbori. Ako su tema okupljanja bilo to da demonstranti, ne znam, urliču, da oni izvređaju Vučića i tako dalje, to nije nikakav efekat. Nejasno totalno. Šta je bio cilj okupljanja tog dana oko Palate Federacije, potpuno nije jasno. Gde uopšte nije bilo ni relevantnih, ako ćemo da pričamo o opozicionih stranaka. Dakle, to okupljanje je bilo od neke neformalne organizacije, da ih ne imenujem i da ne imenujem tog pojedinca, koje zapravo, ta organizacija zapravo nije ni politička stranka, nije uopšte regularni politički akter u političkoj, u demokratskoj utakmici, nije nigde registrovana, to nije stranka. I meni nije jasno koja je to vrsta fanatizovanih pojedinaca koji su tog dana probali šta. Dakle, postavljam pitanje, već 3 minuta odmiče emisija. Šta je bio cilj tog okupljanja i šta se time htelo postići? U svakom slučaju, tamo je bilo dve scene tog tipa gde su probali iz demonstratskih krugova da predstave da je bilo gaženje demonstranata, nije bilo nikakvog gaženja demonstranata. I to se može videti na onom snimku gde vrlo vešto vozač gleda da izbegne teške posledice, tako što mu se vatreni demonstrant popeo na haubu, tako što demonstrant ogrnut u zastavu, mladić, vidi se zaslepljen, vidi se fanatizovan, što je njegovo pravo, ali mu nije pravo da bude tu, na tom mestu i u tom trenutku na toj haubi. Dakle, ne misli da odatle siđe, pa je iskusan vozač, a ja vrlo dobro znam šta govorim, da bi izbegao tuču i još neke posledice, rešio da napravi jedan polukaskaderski potez, tako što će krenuti kolima, vrlo oprezno da ga nosi na haubi i u jednom momentu naglim samokočenjem da ga zbaci bez ikakvih posledica, što je i sam momak, vatreni demonstrant, priznao onog momenta kada se podigao s asfalta, kada su mu pritrčale fanatične demonstrantkinje i demonstranti sa sa prozaičnim urlicima. Delovalo je to dosta i tragikomično. On je odmah rekao, stresao sa sebe od pada, dakle, stresao je sa sebe sa asfalta prašinu i rekao je da je u redu. Dakle, ne da nije povređen, nego mu ne fali ni dlaka s glave. Takva procena vozača kome se popeo na kola, to dakle, nikako ne može da bude običan vozač i da bude nestručan vozač, jer nestručan vozač i nepribran vozač bi se uspaničio i ko zna šta bi u tom trenutku uradio. Prema tome, ne postoji država koja nema organe prinude, organe sile, koja nema tajne službe i koja nema eksperte, stručnjake, jedinice za sprečavanje nasilja i amortizovanje fanatizovanih demonstracija, ma kog obima bile i u ma u kom manifestacionom obliku se dešavale. Sve to građani Srbije i narod Srbije jako dobro razumeju. I to su sve razlozi i sve od početka ovog komentara što govorim, koji će dovesti do sigurne ponovljene pobede Aleksandra Vučića na izborima. Kad kažem Aleksandra Vučića, mislim kao predsjednika Republike koji će obnoviti svoj predsjednički mandat u narednom petogodišnjem periodu i stranke koju on oliča, koju on predvodi, ona će biti nadpolovični pobednik predstojećih izbora. U to nemam nikakvu dilemu i rekao sam da će se brojka kretati ne manje oko 60% vezano za parlamentarni i gradski i beogradski nivo. Što se tiče koalicionog partnera Srpske napredne stranke, Socijalističke partije Srbije, dakle da budemo precizni, koalicijni partner Srpske napredne stranke je gomila malih stranaka i udruženja koji idu na listu. To je neposredni koalicijni partner. A koalicijni partner s kojim se kasnije sklapa saveza, a nije na tvoj listi, to je tradicionalni saveznik SPS. SPS ima svoju zavidnu infrastrukturu, ima naviku svojih birača da za njega glasaju. Ta struktura se nije još potrošila. Ona još postoji. Postoji organizacioni nivo te stranke, postoje odbori, postoje verni članovi te stranke širom Srbije. Naravno, dosta toga je promenjeno. Ivica Dačić je probao na neki način i da se oslobodi Miloševićevog nasleđa, a i da baštini Miloševićevo nasleđe vezano za ono što socijalisti smatraju da je dobro. Ja retko šta mogu nađem dobro kod Miloševića, osim njegovog nesumnjivog patriotizma, koje nije urodilo plodom, jer sam patriotizam ne znači ništa bez konkretnih i politički smislenih poteza i real politike, ali dakle, u toj jednoj kompilaciji Dačić pliva sa tim članstvom i pokušava da očuva tu stranku i uspeva. Ima te svoje birače, tako da će to biti i ponovo parlamentarna stranka na republičkom nivou i proći će cenzus, iako pokušavaju iz opozicionih redova da ga obesmisle, da ga spuste ispod cenzusa u Beogradu, SPS će proći i preći cenzus i u Beogradu. Prema tome, to će biti i odbornička lista u gradu i republička lista u parlamentu. S obzirom na tradicionalnu saradnju sa Srpskom naprednom strankom, ne vidim da će se tu išta bitnije promeniti. Tako da će ta zapravo koalicija imati na republičkom nivou, pa može se reći i oko 65% glasova. Na gradskom nivou možda za nijansu manje, u svakom slučaju nadpolovična većina. Dakle, a samoj Srpskoj naprednoj stranci, inače matematički gledano, neće trebati koalicijni partner ni na republičkom, ni na gradskom nivou, ni na ovim opštinskim nivoima, pošto je tamo još 12 ili 13 gradova i opština osim Beograda. To je što se tiče izbora predstojećih, moje prognoze koju nekoliko puta ponavljam. Dobar je i naziv liste. On je, što bi se reklo, pitak. mogu svi da ga razumeju, je zgrovit, jasan, dobro osmišljen. Dakle, to je najjači politički slogan koji je smišljen. On je trenutno, da kažem, i jedini smišljen. Ne vidim iz ovih drugih stranaka i opozicionih još to idejno. Dakle, taj slogan Aleksandar Vučić povlaka zajedno možemo sve, to je izuzetna parola, izuzetan slogan koji će uticati čak i na one neopredeljene da po prvi put izađu i da daju podršku u toj politici. Što se tiče Crne Gore, tu je situacija dosta zamršena. Crna Gora je država srpskog etničkog porekla, odakle sam i sam, iako sam poreklom, iako sam rođen u Beogradu. Dakle, Crna Gora vuče istorijske srpske korene, međutim, Crna Gora je kroz 2 ili 3 poslednja veka navikla na jedan vid svoje državnosti, počeš od Berelinskog kongresa, gde je bila kraljevina, isto kao i Srbija, pa sve preko to, posle toga, osim unitarnoj Jugoslaviji, to je jedino Aleksandar Karađorđević razumeo, jer ako će Crna Gora i Srbija biti u jednoj državi, ako će to biti ujedinjeno srpstvo, ta država mora biti unitarnog karaktera. Dakle, ne može da bude nikakvog federativnog karaktera, zato što će to da se kad tada razjedini. Komunisti su, zapravo oni su obaplotili Berlinski kongres. Formiranje Republike Crne Gore i zasebne Republike Srbije, to je u stvari bila imitacija, repete Berlinskog kongresa. To je u stvari bilo ponavljanje 1878. upravo u cilju razbijanja jedinstvenog srpskog prostora u smislu da je Kraljevina Jugoslavija bila unitarna, velikosrpska, unitaristička, buržoaska, sa srpskom dinastijom. Dakle, upravo u duhu te priče i pobede nad, zapravo, komuniste je samo to zanimalo, pobede nad tim snagama. Pod B su bili Nemci i nacisti. Komunisti su vodili dva paralelna rata. Jedan je bio sa takozvanim saveznicima, gde su u početku bili na strani Hitlera preko svoje kominterne, kasnije na signal, kada je SSR napadnut i prešao na stranu Engleza i Amerike i Francuza. Dakle, komunisti su tada krenuli u takozvani rat protiv Nemaca i nacizma i nikakve šanse nisu imali, niti su uopšte ozbiljno postojali. Nikakvi partizani u Srbiji nisu postojali, a bitke su vodili gore na Neretvi i na Sutjeci. Dakle, na tom prostoru Bosne i Hercegovine, u tim vrletima, ni jedan jedini grad na teritoriji sadašnje Srbije, Hrvatske, Makedonije, Slovenije nisu mogli da oslobode do 1944. godine, dok zapadni saveznici i SSR združeni nisu porazili Hitlera. Prema tome, to je jedna mitologija, jedan mit koji je Tito s dolaskom na vlast ovaplotio, da bi svoju diktaturu učvrstio. Dakle, komunisti su vodili dva rata. Jedan je bio taj protiv Nemaca koji je bio pod B, a ovaj osnovni rat je bio protiv svih mogućih nacionalnih i buržoaskih snaga, nacionalističkih snaga, a pre svega trnu oku je bila Kraljevina Jugoslavija kao prosrpska tvorevina. Dakle, to je bio razlog zbog čega je došlo do formiranja države Crne Gore i vi ćete lako moći da zaključite, da vidite po tome što su svi istaknuti crnogorski komunisti bili na jednom fonu i ti predratni ilegalci, ilegalni crnogorski komunisti koji su se izjašnjavali kao crnogorci, a ne kao Srbi, a to je što je njima glavni neprijatelj bila Srbija, srpstvo i, kako bi oni rekli, srpski okupator, velikosrpski buržoaski okupator Crne Gore. Tu je čak bilo elemenata emigrantskih, dakle onih poraženih snaga zelenaških koje su pobegle iz Crne Gore 18. godine, da su kasnije njihovi potomci i oni sami se obreli u partizanskim redovima, u sada komunističkim redovima, samo da bi se osvetili velikosrpstvu. Takav primer je bio Jovo Kapičić, jedna vrlo, recimo, koloritna ličnost. On je rođen u Italiji, on je rođen u izbegličkom kampu, ja mislim u Bariju. Njemu su roditelji bili zelenaši. 18. godine su pobegli iz Crne Gore nisu mogli da podnesu zajedničku državu Srbije i Crne Gore. Dakle, oni su bili zagovornici nezavisne Crne Gore, Kraljevine Crne Gore, na čelu sa Petrović dinastijom. Dakle, Jovo Kapičić je rođen u emigraciji, da bi se on pridružio komunističkom i partizanskom pokretu samo s jednim ciljem, a to je da u njegovoj viziji oslobodi Crnu Goru od srpstva. I onda kao takav, kad je ušao u Beograd, je pomlatio ceo Beograd i bio je glavni likvidator, glavni udbaš Titov. Dakle, on je bio broj 1 i u momentu kada pada Ranković i kad se hapsi Ranković, i Jovo Kapičić je na liniji i on jedini ide kod Tita, ima specijalne zadatke od njega. Ono što je recimo specifično, to je da je njegov sin rođen u Beogradu i da je to kasnije legendarni košarkaš Crvene zvezde, rođeni Beograđanin, kapiten Zvezde, poslednje velike šampionske Zvezde iz 70. godina pre ovih vremena, Dragan Kapičić, krilni centar, a unuk je poznati glumac, takođe rođeni Beograđanin. Prema tome, istorija melje, ona se menja i naravno, već kad pričamo o Jovi Kapičiću, bio je i komandant na Golom otoku. Tu se opet obračunavao i na neki način svetio prema dvema srpskim snagama. Jedni su bili ovi elementi pročetnički, što bi oni rekli, dakle, antikomunistički elementi, oni su tamo završavali iz jednog razloga, što su bili protiv režima, a ovi boljševici srpski koji su se razočarali u Tita, koji je po njima izdao Staljina, oni su bili drugi mučenici koji su tamo maltretirani od strane Jove Kapičića i ekipe, a Jovo Kapičić je imao opet pa svoje obrazloženje, a to je on brani Jugoslaviju od bilo kojih neprijateljskih elemenata. U tom momentu su neprijateljski elementi i jedni i drugi. I četnički elementi, antikomunistički elementi koji će da ruše komunizam i socijalističku Jugoslaviju i ovi sovjetofili koji su za sovjetsku okupaciju Jugoslavije. Prema tome, sa njegovog stanovišta, to je bilo to. Da zaokružim priču, 90. godina spojao Miloševića, on prepoznao ponovo buđenje srpskog nacionalizma, stavljanje srpske šape na Crnu Goru i tada je ponovo ustao u smiraj svog života protiv srpskog nacionalizma, protiv Srba i stao na stranu ideje o nezavisnoj Crnoj Gori i apsolutno podržao politiku Mila Đukanovića. Dakle, to je jedan kontinuitet i tu nema nikakve zabune i tu situaciju moramo razmotriti još u narednom periodu. Probaću u ovoj emisiji sa još nekoliko indikativnih rečenica. Naime, tamo je sada bitka oko svih ovih stvari o kojima sam ja sada pričao na jedan istorijsko-medijsko zanimljiv način, a to je ko će stvoriti većinu. Ako većinu bude formirao novi premijer Dritan Abazović, novi mandatar, sa prosrpskim snagama, a one su oličene u Demokratskom frontu i u nešto manjoj meri u Demokratama Crne Gore, doći će do obnove, do renesanse srpstva u Crnoj Gori. Doći će do preuzimanja vlasti u Crnoj Gori od strane ljudi koji se izjašnjavaju i osjećaju kao Srbi, od njihovih političkih snaga i predstavnika. I Crna Gora će nastaviti svoj evropski i prozapadni put u smislu saradnje sa NATO paktom, u smislu puta ka Evropskoj uniji i u smislu ekonomske saradnje, naravno, sa svim zemljama sveta, sa tradicionalnom Rusijom, je li tako? S tim da vi u Crnoj Gori imate jednu osobenost, a to je da Srbi pravoslavci u Crnoj Gori su tradicionalno rusofili, a da Crnogorci koji se ne osjećaju Srbima, koji se osjećaju Crnogorcima pravoslavcima, su tradicionalno okrenuti zapadu. S tim da i unutar njih ima pristalica jedne i druge ideje, ali u manjoj meri. Ovo je generalno određenje. Prema tome, ako Dritan Abazović formira vladu sa Demokratskim frontom i sa demokratama, to će biti prijateljska, bratska država u okruženju koja će imati apsolutno prosrpsku i srpsku vlast i tu može doći do istorijskih kako bih rekao, dogovora u narednom periodu na sve moguće načine. Dakle, tu može doći do zbližavanja odnosa Srbije i Crne Gore do krajnje tačke. S druge strane, ako bude Dritan Abazović, ono što ja mislim da će biti, formirao vlast sa DPS-om, to će biti jednako crnogorska vlast kao i ona Mila Đukanovića, možda na jedan način i crnogorskija, ali će se verovatno ići na varijantu da Milo Đukanović ode u penziju i da to sve deluje relaksirano i da se time stanovništvo to na neki način i zavara i da se to sve pretvori u jednu sveopštu građansku Crnu Goru sa ciljem da se apsolutno smanji i obesmisli srpska ideja, da se formira to kao građanska svest, a u stvari to je taj crnogorski cilj, to je ta crnogorska državotvornost i narodnost, samo na jedan drugačiji način u odnosu na to kako je radio Milo Đukanović, da se Vlasi ne sete. Situacija je neizvesna, niko živi ne može da je predvidi, te vlade još uvek nema, nekakvi razgovori i pregovori su još uvek u toku, baš me zanima koji i kakvi i zanima me ishod te priče. Dakle, postoji samo varijanta A i varijanta B, postoji samo jedan ili drugi scenario, ovaj o kome vam ja sada govorim u ovom podcastu. Dakle, ili će biti vlada sa Demokratskim frontom i bit će to prosrpska vlast, ili će biti vlada sa DPS-om i bit će ovo što sam vam sada rekao u poslednjih nekoliko minuta. Tamošnja vlast ne može da se formira bez uticaja iz inostranstva, zato što je Crna Gora u NATO paktu. NATO pakt je ne samo vojni, nego i politički savez. To smo nekoliko puta naglasili. To sam nekoliko puta rekao. Tako da je to još jedan izazov i vrlo osjetljivo pitanje za Srbiju, koja mora tu šta da očuva interese svoga naroda tamo, da izgradi nove odnose, bratske, prijateljske odnose sa Crnom Gorom, koja je na srpskom etničkom korenu cela, da ne izazove se požar, da ne bude nekog srljanja, da ne bude nekog sukoba, da uveri međunarodnu zajednicu da nema nikakve teritorijalne pretenzije na Crnu Goru. Dakle, to su, recimo, geopolitički potezi kojima je izložen zvanični Beograd, oličen u liku predsednika Republike Vučića, u ovom trenutku vezan za Crnu Goru. Teško da to iko iz opozicije može da rešava, da postoji taj gabarit, taj kalibar u opoziciji da rešava, recimo, ovo pitanje. A gde je tu sada Kosovo i Metohija? A gde je tu sada Republika Srpska? Niko se ne izjašnjava po tom pitanju, ni jedan političar, predvodnik, predstavnik opozicije o tome ne govori. Zato što vrlo dobro znaju da to ne mogu da reše, vrlo dobro znaju da bi se time zapetljali u vrzino kolo, u nerešivo klupko, vrlo dobro znaju da je to ringišpil svih službi ovoga sveta, vrlo dobro znaju da ako bi se izjasnili po tom pitanju bi izgubili deo svog biračkog tela ili ne bi pridobile novo biračko telo koje bi jasno videlo da oni tu plan nemaju, da oni tu rešenje nemaju i politiku nemaju, da je ogoljena ljuštura, da su ti napadi na Vučića zapravo samo paravan za dolazak na vlast i ništa drugo. Videlo bi se da se oni boje, plaše tih, kako bih rekao, gorućih tema. To su ozbiljne stvari od kojih svaki pojedinac zazire, a svaki političar razmišlja o svojoj budućnosti i karijerno, a i sa stanovišta lične bezbednosti. Tako da smo sad došli na ono što sam ja više puta rekao Aleksandru Vučiću u nekadašnjem našem druženju, privatno i lično i preko telefonskih razgovora, pošto vidim da je to fama o tim zabeleženim telefonskim razgovorima, pa ko velim da dam ja doprinos vezano za moje razgovore, koji su uvek bili politički i fudbalski dok smo prijateljovali. Dakle, a i javno sam rekao bezbroj puta u emisijama, što svojim, što gostujući, a to je da mi plati 10 miliona evra, ne bih bio, kako se zove, na njegovom mestu. Dakle, to sam znao u šali da mu kažem. Dakle, da se ne bih se bavio njegovim poslom, evo taman da me zamoli, da me pozove i da mi ustupi, da kaže, evo, izvoli, ti se bavi tim poslom. Tako da je za mene dosta to smešno i fenomenološki zanimljivo kako pojedinci pokušavaju da dođu na vlast, a imaju, kako bih rekao, manje spremnosti nego ja, koji nemam nikakvu spremnost i nikakvu želju da se time bavim. Ja garantujem da imaju manje spremnosti od mene. Tako da su to jasne stvari kao dan i to će rezultovati 3. aprila uveče. Živi bili pa videli, taj rezultat će brzo biti obrađen i on će se čitati, ja sam siguran, 2 sata nakon zatvaranja biračkih mesta. Preliminarni rezultat će biti ovaj o kome sam govorio. Međutim, to je samo jedna faza. To su izbori. Posle toga sledi trnovit put kako doći do standarda, doći do ekonomije, doći do tih sa 600 na 900 evra prosečne plate, odnosno 1000 evra zacrtanih plata, kako doći do velikih penzija, kako otvoriti sva poglavlja, pa ih onda zatvoriti i ući konačno u Evropsku uniju. U Evropsku uniju teško se može ući ako se prethodno ne bude ušlo u NATO pakt. Tako da su to zapravo velike dileme i trileme koje slede novim vlastima, oličenim u starim vlastima, oličene u Aleksandru Vučiću, i to je ono zbog čega sam rekao u prethodna 2-3 minuta, a kažem bezbroj puta privatno, nikada se ne bih bavio njegovim poslom. Da pređem malo na temu, da vidim tu još nekih fenomena, ali nemamo vremena da to obrađujemo. Vidim da manje više sve novine podsjećaju jedne na drugu, u smislu i provladine, a u smislu i opozicione. Dnevne novine manje više isto izveštavaju i probaju publiku da zainteresuju na iste načine tema, recimo, Mate i Periš. Ja vrlo često i u opozicionim dnevnim novinama čitam najneverovatnije besmislice, kako je verovatno živ, onda kako se od nekud javio, nekakva boja glasa se prvi put pojavila, pa se onda vidi da je to snimak iz 2019. godine. Dakle, zavaravaju mu ovoga nesrećnika oca, vaterpolo sudiju, koji se čovek uzalud nada da mu je sin živ, iako je jasno kao dan da se desila tragedija, velika tragedija, i da, nažalost, tu popravke i povratka više nema. Jedino je ostalo da se pronađe telo tog dečka, ako se i to bude i kako moglo, zato što, rekao sam jednoj od prethodnih emisija, oni koji ne poznaju Beograd, ne poznaju ništa, koji ne poznaju brzinu reka Save i Dunava, pogotovo u zimskom periodu, probajte da trčite uz Dunav, pored Dunava, i pratite, recimo, deblo, stablo koje je u sredini na reci, i probajte da trčite, da pratite, pobeći će vam stablo. Dakle, to je brzina vožnje biciklom, to je brzina vožnje kolima. Znači, vi da trčite pored nasipom i da pratite neki predmet koji je u vodi u zimskim mesecima u Dunavu, nećete uspeti da ga pobedite u trci. S obzirom da se dešavanje desilo u nekim posle ponoćnim satima, a da je uspaničena ekipa drugara to prijavila tek negde ujutru, tu je prošlo više od, taman i da su javili u 9 ujutru, a nisu, tu je prošlo negde oko 10 sati. Za 10 sati brza voda Dunava odnese telo, vi možete da zamislite, ili teško i možete, nepojamno gde. I to telo može da završi negde gde je mnogo daleko od Beograda. A vi ste imali slučajeve istorijske, ne znam koliko poznajete, teško da pojedinci imaju uvid u policijske arhive, da ta tela umeju da završe dole na Đerdapu, u Kladovu, i da se nikada više ne pronađu. Prema tome, tabloidi kao tabloidi, ali je za mene fenomen da postoje ljudi koji to gutaju, koji to čitaju i koji u to veruju. Koji u ovom slučaju veruju da je taj dečko još uvek živi i da će se od nekuda javiti. Tu se pojavljuju nekakve manekenke i slično, koje su sličnog mladića videle u pobela dana na bilo koji tački sveta, od Nemačke do Francuske. Dakle, sve podsjeća na onu priču o Elvisu Prisliju koji nije umro, koji je zapravo živ, ili o Arkanu koji je negde u Južnoafričkoj republici. Prelazim munjevito na sport do kraja ovog komentara. Što više ima ovih koji zanovetaju Crvenoj zvezdi i Partizanu, koji traže mane u rukovodstvima Zvezde i Partizana, mane u igri trenerima i u navijačima. Ovi kao zinat iz Zvezde i Partizana napreduju u Evropi više nego ikada, od 90. godina. Dakle, Zvezda i Partizan pobeđuju listom i ruše protivnike u Evropi jedan za drugim. Dakle, Zvezdu ćemo videti sada u osmini finala, a i to je već dovoljno. Dakle, ona je među 16 najboljih timova Lige Evrope i direktni učesnik osmine finala. Dakle, jedan od 8 timova koji se plasirao direktno kao prvi u grupi. Vi ste videli da u ovoj faktički 16. finala Lige Evrope se tuku velikani oko tog mesta da bi se plasirali među 16, gde je Zvezda već od prošle godine. Vi ste gledali utakmicu Barcelona-Napoli. Ja kao navijač Barcelone sam se hvatao za glavu. Na 0-1 sam znao da je 1-1, ali sam isto bio ubeđen da Barcelona ne može da preokrene i da pobedi. Takođe sam ubeđen da će Barcelona pobediti u Napulju i u to sam gotovo siguran. Da će proći u sred Napulja. Dakle, druga utakmica je bila Sevilla-Dinamo. Treća utakmica je bila Zenit-Betis. Dakle, obračuni španskih, ruskih klubova, a Crvena zvezda je već tamo. Partizan nastavlja da pobeđuje sve u Evropi u svom takmičenju. I taman kada je izvređan da je izgubio u Talinu od Flore, on uzme pa pobedi, kao što je znao da pobedi u Rusiji, u Sočiju, on uzme pa pobedi u Pragu, velikana svetskog fudbala, prašku Spartu. Možda Sparta sada nije velikan tog nivoa, ali istorija češkog fudbala, istorija Sparte i Slavije je jedna od najslavnijih evropskih fudbalskih istorija. Dakle, ko ne zna derbi Praga, Sparta, Slavija, taj ne zna ništa o fudbalu. Tu je treći velikan Dukla. Tu je četvrti veliki klub Bohemians. Dakle, praški fudbal je jedan od osnivača istočnog fudbala i srednjeevropskog fudbala. I Sparta i Slavija su dva velikana koji su bili pojam pre Drugog svetskog rata, od kojih je evropski fudbal zapadni učio fudbal. Letna je stadion legendarni, zaštićen zakonima, na kome Sparta igra ceo svoj vek. Prema tome, i Zvezda je pobedila Spartu pre nekoliko sezona u Ligi Evrope, u značajnijem takmičenju, i Partizan sada sa istovetnim rezultatom 1-0 kao Zvezda u sred Praga. Dakle, Sparta već dva puta uzastopno na svom terenu, na svom stadionu gubi i od Zvezde i od Partizana. To teško da su Zvezda i Partizan mogli da učine 90. godina ili na početku 2000. u periodu od 2000. do 2012. 14. godine. Ja ne znam da li se to poklapa sa vlašću Srpske napredne stranke i Vučića, ali ima neke simbolike. Dakle, što više ih malerišu i obezvređuju, oni sve više pobeđuju u Evropi. Način na koji je Partizan igra utakmicu možemo da tumačimo i ovako i onako. Ono što je bilo primetno, to je da Sparta nema dovoljnu inicijativu na svom terenu, da osim one šanse glavom levog beka, Slovaka, Hansko, mislim da se zove, preziva, nije imala više nijednu šansu na utakmici, da je Partizan imao šansu da podigne rezultat, da je taj mnogo hvaljeni napadač Hložek, od koga Sparta misli da zgrne desetine miliona evra, da je bio potpuno zaustavljen na toj desnoj strani, da su partizanovi štoperi zaustavili sve te robusne češke igrače i tog centarfora od 2 metra novog Čvančara, se preziva, i ovoga visokog srednjeg igrača Karabeca. Inače, Česi vole te playmakere koji mogu da budu i napadači, koji imaju preko 190 cm, a izvanredni su tehničari i brzi su. Takav im je i onaj Tomaš Souček ili tako nekako što igra za West Ham. Oni te igrače u posljednje vreme, takav je i ovaj što je ušao veteran na tu istu poziciju, Radek Dočkal. Dakle, Česi imaju tu školu futbala i dosta srodne igrače proizvode. Njima su svi ti centarforovi robustni. Znamo još kako je igrao Jan Koller, znamo kakav je igrač bio ovaj Milan Škoda i itd. Kroz istoriju znamo kakav je bio Kubik, znamo kakav je bio Skuhravi. Dakle, ljudi ne znaju da češki futbal i češki hokej, ili nisu dovoljno upućeni, imaju svoj sistem rada 100 godina i tamo je jako teško pobediti. I recimo, posle Partizana, neka dođe Barcelona da igra na Leti protiv ove iste Sparte, nisam sigurno da će pobedi 1-0 u ovom sastavu. Neka dođe Napoli da igra u Prag, baš me zanima kakav će biti rezultat. Prema tome, kapa dole Stanojeviću i Partizanu, i tu nikakvi prigovori ne stoje, tu osim malicioznosti, tu nema priče, tu nema zbora. Najveće što je Partizan opet izbacio dva igrača od 18 i 19 godina da igraju završnicu te utakmice. I to u fazi napada. Obojica su napadači, a to je Terzić, a to je Milovanović. Ono što je isto jako zanimljivo, Miloš Vazura je moj nekadašnji drug koji se nije javio 2017. godine jer se uplašio, ali hoću da kažem, vidim tu neke dosta čudne stvari. Vidim da se pokreću neke krivične prijave vezano za taj transfer Šćekića. To treba ispratiti i videti zbog čega se Partizan odrekao novca. Zašto igrač za koga Partizan nije mislio da pusti bez $1 milion je pušten specijalnom klauzulom ili specijalnim delom iz ugovora, specijalnom rečenicom upisanom u tom ugovoru za 0 dinara. Zašto se Partizan tu odrekao novca i zašto je častio Šćekića, za koje zasluge za narod. I on pušten, iako je bio pod obavezom da transfer bude zavidan, a ne besplatan. I, kažem, to ćemo vidjeti u narednom periodu, zbog čega se Partizan odrekao novca oko Šćekića. Kažem, vidim da su podnete krivične prijave protiv Vazure, mislim i protiv Vučelića, i predsjednika nadzornog odbora, ne znam to treće ime, u Partizanu vidim da su 3 krivične prijave. Nisam najbolje ispratio ko su autori krivičnih prijava, ali vidim da je stvar završila na višem sudu, a na višem sudu su dela od 5 do 12 godina. Tako da, kažem, to ćemo ispratiti u svakom slučaju i verujem da će to i Novine Objektiv da prate. Nadam se da će sve biti po zakonu i nadam se najboljem u toj priči, najboljem rešenju. Hoću da kažem, bez obzira na to što je Partizan ovako dobro odigrao, sada ide psihologija, fudbalska psihologija, fudbalska zakonomernost koja se ponavlja kroz 100 godina fudbala, to je da je Zvezda favorit na Marakani. Baš zato što je Partizan odigrao tako dobro u Pragu i rezultatski dobro, u ne nekoj raskošnoj igri, ali to nije ni bitno, niti se to tražilo, niti je to moguće, onda dolazimo sada do, kažem, fudbalske zakonomernosti, da evo ja sam sada ubeđen da će Zvezda sigurno pobediti u predstojećem derbiju na Marakani, a taj derbi će odlučiti prvak. Dakle, baš zato što je Partizan odigrao dobro u Pragu i ostvario super rezultat i baš zato što Zvezda još nije odigrala ozbiljnu utakmicu u drugom delu sezone, to jest još nije zagazila u Ligu Evrope, Zvezdina prva, zapravo važna utakmica, biće Partizan derbi i tu je Zvezda 100% favorit na Marakani. Baš zato što Zvezda igra sapeto, što je Zvezda pod opterećenjem da mora da odbrani duplu krunu, da mora po svaku cenu da osvoji 5. uzastopnu titulu, baš zato što se ovako mučila protiv Radničkog u kupu, baš zato što nije bilo muke u prvom kolu protiv Čukaričkog. Do isključenja igrača Čukaričkog to je bilo dosta neizvesno. Kasnije je rezultat formalno pokazao 3-0. Dakle, a u Zvezdi se krije neslučajan potencijal. Dakle, može da sastavi 2 tima. Mnogo je tu igrača dovedeno. I kvalitetnih igrača. I ozbiljnih stranaca. Baš zato što svih živih centar forova samo golove daje Pavkov, dakle još gol nije dao Rišeiro Živković koji je bljesnuo kao Ajaksova nada i sad odjednom igra u Zvezdi i nikako da proradi, o kome se toliko pričalo tada u holandskom futbolu sa tim neobičnim pro-brazilskim imenom i pro-srpskim prezimenom. Dakle, pričalo se da je on novi centar for holandske reprezentacije, dakle iz Ajaksove škole, pa je išao tamo, ne znam, Twente i te klubove. I sad odjednom on igra ovde sa svim tim potencijalom i vidi se da ima i masu, i brzinu, i znanje i neverovatno da još faktički nije dao gol. Norvežanin je dao gol na debiju, dakle skinuo je mrak, razbio je golgeterski maler, ispružio je nogu 3 metra, a tako mi i delovalo celu utakmicu protiv Čukaričkog da je on igrač tog kalibra, da otpadke stavlja u gol. Dakle, tu je ovaj Italijan na desnom krilu, Falko, odličan igrač, iskusan igrač koji je dugo igrao u Italiji, 27-28 godina, nikako da postigne gol. Dakle, on to sve radi po desnoj strani, ali ne vidi se gol. Dakle, kad ćeš da daš gol? I tu još ima nekoliko igrača, Kanga sa svojim prekidima i slično. I nemoj da se desi da upravo Zvezda proradi u tom derbiju protiv Partizana i protiv baš ovih ovako hvaljenih Partizanovih štopera i bekova koji su doleli u Pragu. Evo, ja ću da prognoziram rezultat, jer to se mali broj ljudi usuđuje, ja ne vidim razloga zbog čega ne. Od toga ne pada glava, niti je meni bitno da li će mi biti nagrizen, kako bih rekao, javni autoritet zbog toga. Dakle, i moja prognoza utakmice Zvezda Partizan je 2-0 za Crvenu zvezdu. A, kažem, vidjet ćemo to, bit će jako brzo za nekih 10-ak dana. Što se tiče ovih ostalih sportova, ne bih sada da pravim gemišt, špricer, jer bazirali smo se na ozbiljnoj politici, bazirali smo se na unutrašnjem planu političkom u Srbiji, na dešavanjima u Crnoj Gori. Prešli smo na temu fudbala i nema razloga da proširujemo temu. Prognoze smo izrekli i političke i sportske, dakle nadpolovična pobeda Srpske napredne stranke na republičkim i gradskim izborima, pobeda Vučića u prvom krugu koja će biti i oko 70%, za razliku od parlamentarne koja će biti oko 60%, i moja prognoza Crvena zvezda Partizan 2-0, a kažem za 10 dana vidjet ćemo da li sam u pravu vezano za makar fudbalsku prognozu. Mislim da je to dovoljno za ovaj podcast, da je to dovoljno za ovo izdanje retrospektive sa mojom malenkošću, retrospektive nedelje, a zašao sam naravno i u neku davniju prošlost, u retrospektivu malo istorije, malo politike. I to je to od mene, uz napomenu da ja još uvek ozbiljno taktiziram i bavim se stvarima samo globalnim i vidim da i to zanima ljude. I to su neke teme od kojih ljudi žive, a ovo im je opet hobi, strast, navijaštvo. A pojedince, o kojima ja znam sve u ovom gradu, iz bilo koje profesije, političke, glumačke, pevačke, sportske, njih zaobilazim zato što smatram da su nevažni. Za mene inače su svi nevažni. Svih 7 miliona stanovnika, zaključno sa mnom, su nevažni. Ja vrlo dobro znam ko je važan i vrlo dobro znam još koliko ljudi eventualno mogu ozbiljne stvari da završe u ovoj zemlji. Sve ostalo je krajnje nebitno. I to je inače moja omiljena rečenica privatno kad sedim sa ljudima, a hvala Bogu sedim svaki dan sa mnogo ljudi, a to je kad god krenu da mi pričaju o nekom ili da mi nešto sugerišu ili neku vest ili da mi pokažu neku poruku iz telefona, ja kažem nevažno ili kažem nevažan. I to bezmalo važi za sve. Od crkve, akademika, do svih živih i mrtvih političkih aktera, osim, kažem, nekoliko adresa gde skidam kapu. A ja vrlo dobro znam koje su to adrese. Sve ostalo manje važno. Mogao bih da uputim primedbe nekim pojedincima, možda ću se truditi sledeće nedelje, što igraju na kartu na dve stolice, što su pre podne za vlast, popodne za opoziciju, i što misle tako vešto da driblaju i da se to ne primeti. Jedan od takvih je i Vlade Divac. Zakleti pristalica opozicije, pa je shvatio da je pogrešio, pa je pružio ruku vlastima, ali pošto baš ne voli vlasti, neće ni da pruži poruku do kraja, a mi ćemo do kraja kampanje da čitamo o aferi vezano za njega, njegovu ćerku i njegovog bivšeg druga koji mu spopadao ćerku. Malo Morgana. Da to može tako da prođe. Recimo, meni to tako ne može da prođe. I meni je jasno kog kalibra je u hrabrosnom smislu i u političkom smislu Vlade Divac, na primjer. Pozdravljam vas, hvala još jednom što ste gledali ovaj podcast, pratite TV Objektiv, tu smo. Živjeli!